domácino bañalovce. Upravo takav kakav jeste, Vrbas odgovara i kajakašima kanuistima, koji su ovdje već imali svoja takmičenja u kajak kanuu na brzim vodama, a njegova voda sa prosječnom ljetnom temperaturom od 17 stepeni Celzijusovih je privlačna i za slobodno plivajuće spuštanje, skokove sa obalnih stijena i opuštajuće izleteće boravke pored ove, kako je još zovu, zelene rijeke. Ostanimo još u ovom dijelu toka Vrbasa i njegovih kanjona, kroz koje je čovjek lijevom obalom rijeke, pažljivim klesanjem strmoglavih litica ljutog kamena, prorezao put za divljenje, magistralnim putem 16 Banja Luka Jajce. Provjerite sebe ili samo gledajte banjalučke penjače u njihovom pohodu ka vrhu, još jedne maštovite igre umjetnice prirode sa kamenim gromadama.